Pred nama sutra vrlo važna utakmica. Ja bi zaista ukrenuo sve na to da je to tek bilo gore u Ukrajini prvo poluvreme, da sutra treba dovršiti posao. Samo uvjereni smo i za nas je dobar rezultat, ali svaka utakmica počinje iznova sa 11-11, sa mogućnostima 50-50. Zato oprezno, a to ne znači da nećemo igrati na pobjedu, da nećemo igrati agresivno muški, ali u svakom trenutku, što baš sa Hrvojem dolazimo sa analize, još jedan put smo pogledali tu prvu utakmicu i naš zaključak je da maksimalna ozbiljnost i maksimalna opreznost, ali i maksimalna koncentracija i želja za pobjedom kući i nastavak pobjedničkog niza. Trener je dosta toga rekao, ja mogu samo eto ponoviti da iako je, imamo velikih 3-0 prije uzvrata sutra, mislim da utakmicu treba ući s puno opreza i sigurno da ćemo, kao što je trener isto rekao, igrati na pobjedu koja je bitna radi još većeg dizanja atmosfere, radi nas igrača i radi prije svega koeficijenta koji Hajduk dobija s tom pobjedom. I naravno da se ne smijemo opustiti, kao što je trener rekao, 90 minuta je odigrano i pred nama još sigurno teških 90 minuta, nema veze što je prva utakmica bila 3-0. 3-0 je, dobro, trebate biti oprezni, slažem se, međutim Hajduk je već sa skoro dvije noge u play-off. Mene zanima momčad koja će istrčati, to će biti kakvih izjema, jer rezultat sugerira da bi mogli priliku nekome ponuditi. Naravno, ja nisam trener. Momčad još niko ne zna, imamo još trening pred nama. Znači, imam 80% momčadi u glavi, neke su još dileme na pojedinim pozicijama, neki igrači su bili, nisu trenirali puno u tom tjednu, zato ćemo još vidjeti, tako da tu baš me ne boli puno glava, nego pošto je 20 momka spremno ko puška, tako da tu ne vidim problema. Ja mislim oni koji će istrčati da znaju zašto će istrčati, da ona trojica koju uvijek imenjam, da će taj ti pridodati tome da sutra Hajduk ostvari pobjedu. U kakvom statusu Maganto, ili on konkurira za utakmicu? Ne, Maganto nije bio pravo vrijeme prijavljen za UEFA utakmice, tako da ne konkurira. Obzirom da sutra se zatvara rok za prijavu igrača za fazu doigravanja, a naglasili ste da želite kupiti još 3-4 igrača, ili ima tu što novoga, ili se može dogoditi da još do sutra neki igrač dođe i bude prijavljen za fazu? Ne, nismo uspjeli dobiti nijednog igrača do sad, ali može, ima još jedna regula, ima može 24 sata pre utakmice, tako da još uvijek radimo na tome. Jefferson, je li on kadro za 20? Jeste. Jeff je u kadru za 20, vidjet ćemo kako će proteći današnji trening. I hoće li Milić početi od prve minute? To ćemo još vidjeti, pitati njega. Še igra od prve minute? Ako je svaki igrač od ovih 20, nadam se da ću igrati. Htio sam pitati, rekli ste da očekujete pobjedu, kako mislite da će Aleksandrija igrati, će li oni napast, šta očekujete od njih? Pa, kako će on igrati, trebate pitati njihovog trenera posle mene. Ja mislim da se oni još nisu predali, da će pokušati napraviti iznenađenje, znači svakako će malo više otvoreno zaigrati nego su od početka kod kuće, gdje smo se oba tima malo upipavali, tako da očekujem malo više ofenzivnu igru sa njihove strane. Jeste li vi kao trener projicirali da uklonite bilo kakvu neugodnost? Vidimo da u sportu naši su na Evropskom prvenstvu tukli Poljake kad je to bilo skoro nemoguće. U tenisu smo nedavno preokrenuli protiv Amerikanaca. Jeste li vi uklonili svaku moguću neprijatnost za Hajduk? To je nemoguće. Dobro, teoretski nemoguće, ali na, gledajte, pa dajte, pitajte evo Hrvoja što smo imali sad na analizi, nekom kaže. Može. Pa evo, prije svega, upravo smo došli sa analize i dobro smo, iako smo i za prvu utakmicu dobro pripremili za protivnika, sad smo vidjeli još detalje gdje smo griješili, šta možemo očekivati od njih. Iako njihova igra najopasniji nam mogu biti iz prekida i kontranapada, ali mislim da cijela ekipa je ozbiljno shvatila protivnika i da smo zaboravili rezultat od 3-0 gostujuće pobjede i da ćemo sutra istrčati kao da je 0-0. Naravno, nećemo srljati,
ali sigurno da ćemo ići na pobjedu. Evo, gosti ste večeras navijača, kluba navijača Hajduka, atmosfera, dakle, ljubav je uzajamna, velika, kako to ocjenjujete? Pogledajte, već sad smo bili na Sučederu gdje je bio taj mural napravljen, cijela momčad sa predsjednikom i sa direktorom i sa trenerima. To je baš lijepo da ljudi toliko prate i vole Hajduk. A ono u vezi ljubavi, ja kažem, to je kao kod žena, znate, velika ljubav po veliku sovraštu posle ili mržnja. Tako da tu sam već ja iskusan, puno sam prošao timova, a mene najviše raduje to da u svim klubima gdje sam radio da imam otvorena vrata, tako se i ponašam. Ja se nadam da će tako biti i u Splitu. Mogu još jedno pitanje, nije vezano za utakmicu, ovo našu neku drugu. Jer može Domžal da izbacite Bilića u VSK, vaš komentar? Pa gledajte, ja kao Slovenac zaista bi to volio, to bi bilo lepo iznenađenje i onda možda ugodan žreb za nas. Bolje igrati s Domžala nego sa West Hamom. Ali budimo realni, West Ham je tek u trećem tjednu treninga, oni su možda i malo podcjenjivali Domžale, ako ti ne smanjujem uspjeh kolega Elsnera i igrača, poznam Domžale vrlo dobro, oni su super odigrali ovu utakmicu, baš ono na nivoju. Zasluženo su pobjedili, još su imali jednu, dve šanse, ali svejedno tamo na ih čeka sad Bilićeva momčad sa tjedan dana spremni, a još će se neki igrači uključiti. A ipak treba biti realan, razlika u kvaliteti je na West Hamovoj strani, to bez sumnje, ali to treba Bilićevi momci dokazati na terenu. Nogomet je danas nogomet, podcjenjivanje kako god svakog ne ide tako lako. U odnosu na prošlu sezonu, kada se drugačije razvijao početak sezone, sad dosta dobro idu rezultati. Kakva je situacija, kako vi gledate na to, kako gledate na činjenicu da je bilo dosta sreće, da je bilo dosta golova u zadnjim minutama i može li se ovaj niz nastaviti u kolovozu gdje objektivno ima jako teških utakmica osim domaćih susreta protiv Rijeke i Dinama, osim gostovanja tradicionalno neugodno u Osijeku i te dvije evropske utakmice za koje vjeruju svi da će biti. Volio neku paralelu, ne bi sad htio ništa voditi, jer sigurno da je u ovom trenutku Hajduk ima puno bolje rezultate nego prošle godine na startu sezone i ne bi bilo lijepo da sad ja neke paralele vodim šta je bolje, šta nije, sve ostalo. Da nas sreća prati, ja sam x puta čuo da sreću treba zaslužiti, pogotovo u nogometu. Znam da je Hajduk zadnje 2-3 godine primao golove u 90. pogotovo protiv Dinama gdje je gubio utakmice. Mi smo isto zaslužili tu sreću na našoj strani, dobro se trenira i radi. I puno se priča sad o nadolazećim utakmicama poslije Istre gdje imamo pet izuzetno teških utakmica, ali mislim da Hajduk treba gledati iz utakmice u utakmicu i kako Hajduk bude pobjeđivao i stvarao pobjednički mentalitet, tako ćemo sve sljedeće prepreke sve lakše i lakše prelaziti.